Osobito mi je drago da sudjelujem na ovom događaju stoga što grad Zagreb podržava brojne javnozdravstvene akcije i aktivnosti sa ciljem promicanja važnosti rane prevencije i rane dijagnostike svih sijela karcinoma. A posebno one akcije i aktivnosti koje organizira i provodi Hrvatska liga protiv raka. Drago mi je da se nalazimo na Europskom trgu koji podsjeća na ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Ovo je inicijativa Europske komisije. Kao potpredsjednik saborskog odbora za zdravstvo sudjelovao sam zajedno sa profesorom Eljugom u više konferencija koje smo održali širom Hrvatske zajedno sa sadašnjom potpredsjednicom Europske komisije gospođom Dubravkom Šuica. Želim da svi skupa danas odradimo tih 12 minuta najbolje, ne samo danas ovdje kad budemo, nego da i tu naviku nastavimo i sutra i svaki dan ponavljati za svoje zdravlje. Isto tako, volio bih da smo se pridružili članovi stožera, jer znamo da je njima jako teško i na jedan način bi oni doprinili ovome svemu i tih 12 minuta bi bilo njima odlično za njihovo. Pa mislim da je to spoj baš i na šta? Da su bude dosta dobre To je to, hvala. Hvala, super, idemo dalje, krug. Ja sam igrala u Matrixu. Svih malo se sam se sobom cijeli, sebi se. Nema dvije prilike.